Ovako usviraju ovog dana. Pozdravljam te sa Pelješca, lijepi sveće Dubrovčane. Donosim ti kapiju vina što težačka ruka dala i grančicu od masline golubicom ti poslane. Nek se vječno barja pije kao nekad davno prije kad si svojom svetom moći grad svod mio od Mlečana obranio. Sveti Vlaho, ti uzore, što si one teške zore podigao svetu ruku, dao spokoj svome puku. Grad je slomit dušman htio, ti si opet svojom rukom blagoslovom obranio. Takva moćna tvoja ruka i molitva tvoga puka zaslužni su tada bili što smo sva zla otjerali i ognjište nismo dali. Pozdravljam te sve i Vlaho, neka sutra druje zvona, sa ponosom ti nas prijeli.